Evo, kraj školske godine, koji je prosjek ocjena naših školaraca i što nam to govori? Pa da, učenici su, ja vjerujem, sa velikim veseljem dočekali kraj školske godine. Ovogodišnja generacija maturanata može biti više nego zadovoljna. Njihov prosjek, ako ne uzmemo naravno rezultate mature, jer matura je još uvijek u tijeku, je 4,11. Govorimo o jako visokom i jako dobrom prosjeku učenika, koji naravno kasnije će nešto malo pasti po rezultatima državne mature. Najčešće padne zbog ovoga hrvatskog jezika i matematike, ali se drže u jako visokom rangu. Ove godine mi imamo 28.669 maturanata. Pritom mislim, to nisu svi pristupnici državne mature, to su samo ovogodišnji maturanti koji prvi puta izlaze na maturu. Na maturi je nešto više od 30.000 pristupnika, znači i onih koji ovoga ponavljaju samo tu državnu maturu. Od tog broja učenika, a gledajući samo maturante, 67 maturanata ove na kraju školske godine ima zaključenu jedinicu, znači morat će izaći na popravni ispit, a 979 srednjoškolaca, odnosno maturanata, završilo je godinu sa prosjekom 5.0. Oni su takozvani super odlikaši i ako ih promatramo po županijama, onda ćemo vidjeti da je ovoga super odlikaša najviše u Međimurskoj, Virovitičko-Podravskoj, Varaždinskoj, pa tek onda Zagrebačkoj i Ličko-senjskoj. Naravno, čestitke svim tim super odlikašima i njihovim roditeljima. Što nam te brojke govore? Taj trend da su svake godine stvari sve veći i veći prosjek? Da, ako te prosjeke stavimo u kontekst osnovnih škola, onda ćete čuti komentare kako su to uglavnom darovane ocjene. Kada kažemo darovane, znate uglavnom što mislim, da je zapravo nije nekako realan pogled na njihovo znanje. Što ove godine recimo dokazuju i tri srednje škole koje su prilikom upisa sada uvele prijemne ispite. Neke od tih škola susrele su se sa situacijom da su im na upise dolazili učenici koji su imali 80 bodova, odnosno imali su više bodova, ali sa 80 bodova upisivali su ovoga školu. To je strahovito visoka brojka. Kada uspješno stavimo u kontekst srednjih škola, onda smo tu već malo realni, tako da mislim da ovaj prosjek moramo gledati naravno pozitivno i čestitati učenicima. Kao što sam već rekla, on će nešto ovoga malo pasti, ali nam svjedoči činjenici da izgleda mi u školi stvaramo vrlo dobre koji kada uđu u sustav, tu mislim radni sustav ili imaju taj pokušaj izlaska na tržišta rada, postaju na neki način prosječni ili nas napuste. Da, zanimljiva konstatacija. Što se sve mijenja iduće godine, dakle, bilo je puno razgovora o tome i vezano i za upise koji sada kreću. Što se tiče samih upisa, a vezano je za srednje škole, sada 26. budući srednjoškolci birat će svoje, radit će rang listu svojih škola koje žele upisati. Konačni rezultati bit će im poznati 12. srpnja, odnosno jesu li se ili nisu upisali. Ove godine Hrvatska očekuje 47.481 učenika koji treba pristupiti, odnosno upisati srednje škole. Prema raspoloživim mjestima u srednjim školama na razini cijele Hrvatske neće ostati neupisanih učenika. Ono što je nekakva novost za same srednjoškolce je da je ove godine, odnosno pri ovim upisima, sve županije u Hrvatskoj su otvorile nova upisna mjesta, odnosno nove smjerove koji do sada nisu izvodili. Tako recimo u Međimurskoj županiji od sljedeće jeseni Hrvatska će školovati 8 pivara, u Sisku ćemo školovati buduće tehničare video igara.
Otvorili smo nešto novih smjerova i u gimnazijskom programu, odnosno određenim županijama koje nisu i školama koje nisu izvodile gimnazijske programe sada će moći izvoditi i to po jedan razred. Bez obzira na to što smo na neki način otvorili otvorili smo mjesta i za kuhare, otvorili smo mjesta i za slastičare, pomoćne radnike, znači nekako ipak prilagođavamo se na neki način tržištu rada, ali nismo napravili značajni pomak u strukovnom obrazovanju. To i dalje nije put ka dualnom obrazovanju. Ja često spominjem to dualno koje je zapravo jedini smjer, jedini put da raščistimo situaciju, odnosno gospodarsku situaciju i da se ne dovedemo u trenutni položaj u kojem jesmo, jel da, razmišljamo o uvozu strane radne snage. Da, od tih novina koje se spominju, puno se pisalo o tome kako će određene lokalne samouprave odrediti samostalno koje praznike će koristiti, odnosno koliko će imati praznika njihovi školarci, pa prema tome Istrani i Zagorci imat će jesenske praznike. Koliko ih je iskoristilo tu mogućnost, kako će to u stvari izgledati od škole do škole ili... Da, taj model da zapravo škole same definiraju kako će izgledati budući praznici je jedna novost ove nove škole za život. Ministarstvo je školama dalo mogućnost da same nekako organiziraju školske praznike onako kako oni misle da je najbolje. Tu mogućnost iskoristilo je u Hrvatskoj 150, ima malo šalabakter, 159 osnovnih i srednjih škola, znači na razini cijele države. Ovo što ste spomenuli da su Istrani i Zagorci uzeli i jesenski odmor, oni su između uz jesenski, uz proljetne i standardne ljetne praznike pristali i na model kojim se zimski praznici dijele u dva dijela. Znači, njima neće više biti kao sada, nego im se zimski praznici lome u dva dijela. Naravno, za blagdane u zimskom periodu, pa kreću u školu nakon nove godine i sljedeći dio zimskih praznika im je u drugom mjesecu. Takvu mogućnost da si to uvedu, odnosno da razlome tako praznike na više dijelova, odbili su u Zagrebu, odbili su u Slavoniji, odbili su u Splitu, znači u tim školama, na tim područjima neće biti nikakve promjene, njima će praznici biti organizirani kao i sada. Jučer smo imali tu glavnog savjetnika ministrice Divjak, Marka Košićeka, koji je govorio o tim pritiscima na same nastavnike vezano za izbor udžbenika od strane nakladnika pritiscima. Rekao je da je u 12 slučajeva inspekcija reagirala, još uvijek nema nalaza. Što nam to govori u principu, ti pritisci? Čuli smo i jučer da je završen taj rok za izbor samih udžbenika, dakle možemo pretpostaviti da sada nakon jučerašnjeg dana, odnosno za današnji dan, više nema pritisaka. Da, to je također jedna novost koja se uvodi sa školom za život, a to je ta mogućnost da svaki nastavnik, profesor i učitelj sam bira nastavni materijal, odnosno udžbenik po kojem će održavati nastavu sljedeće školske godine. Učitelji, nastavnici i profesori to biraju preko sustava. Nisu dužni, dapače, uopće ne bi trebali nikome govoriti koji udžbenik su oni birali. Oni zapravo biraju to prema nekakvom vlastitom nahođenju, odnosno prema samostalnom izboru da li određeni udžbenik određenog nakladnika zadovoljava ono što oni žele ili kako su oni zamislili svoju nastavu. 12 nekakvih nalaza, odnosno 12 pritužbi da je bilo pritisaka je dobar broj, svakako zabrinjavajući broj u tom kontekstu mislim. Mislim da ministarstvo svakako treba jasnije verbalizirati osim brojke 12 o kakvim se tu pritiscima radi. Ako ćemo nastaviti komunicirati na način da je bilo nekakvih 12 pritisaka, onda nismo napravili nikakav pomak. Ajmo vrlo otvoreno, jasno i argumentirano reći da je tih 12, tko su to, koji su to izdavači i na koje nastavnike se i kako vršilo određeni pritisak. Jel? Ta situacija da nastavnici mogu izabrati određeni udžbenik određenog nakladnika je stvorila zapravo jednu
jedan privid da nastavnici sada moraju, odnosno nakladnici moraju se boriti za svoje mjesto na tržištu, što mislim da u nekakvim razgovorima sa svim nakladnicima nikom od njih nije niti sporno, dapače.